Dobro jutro svima. Evo, idemo prema Ilinom groblju kako bi zapalili svijeće i pomolili se za naše pokojne. Kao što možete vidjeti, Ilino groblje je uređeno. Danas je predivan dan i očekuje se veliki broj župljana koji će doći na grobove svojih najmilijih kako bi zapalili svijeće i pomolili se. Na ovom groblju je i spomenik Mijata Tomića. Evo sad se nalazimo u stuparima i ovdje također ćemo zapaliti svijeće i pomoliti se za pokojnika.